I am a chicken farmer. I farm chickens. You plant one chicken and you maybe get two goats. Izrazito nepovoljne vremenske prognoze i nemogućnosti garancije montaže i rada tehničke opreme u takvim uvjetima, Špica 2004 održat će se u klubu Ekstravaganca. Svi najavljeni DJ-i potvrdili su dolazak, a broj posjetitelja ograničen je maksimalnim kapacitetom kluba. Osigurajte ulaznicu na vrijeme. Špica. Evo, čuli ste najavu za večerašnju špicu, čuli ste da se neće održati, nažalost, na izletištu Drava, ne seli u klub Ekstravaganca, naravno, zbog vremenskih prilika koje se večeras očekuju nastupati na špici. To su već nama dobro poznati Darren Shambhala. Hi, how are you? Yeah, I'm fine, yourself? Okay, thanks. I iz New Yorka, odnosno trenutno živi u Švedskoj, yeah, DJ Gavin, hi. Hi, how are you doing? Good, thanks very much. You came in Varaždin last night, or? Yeah. We flew in yesterday. Mm-hmm. We hit the town last night, had one or two beers, and looking forward. Došli su jučer u Varaždinu, popili nekoliko piva na večer. Gavin, this is your first time in Varaždin and in Croatia, I think. Yeah, this is my first time in Croatia. Trebali smo početi razgovor na početku emisije. Ibeis ili Emir je u glazbenim krugovima poznat kao veliki poklonik elektronske glazbe, vrlo se aktivno i zapravo i profesionalno bavi elektronskom glazbom. Da. A s nama je u studiju da bi nam najavio Špicu 2004. Emir, što je? Špica je festival elektronske glazbe. Mi se onako volimo to nazvati najboljim i najbolje organiziranim partijem, open air partijem u ovom dijelu Hrvatske. I Špica se ove godine seli u zatvoreno, dakle, održat će se ipak u klubu Ekstravaganca. Mi stvarno pripremili smo sve, imamo i šatore dole na Dravi, sve smo pripremili. Međutim, kad smo čuli kako fronta dolazi, što je najavljeno za sutra preko dana i za noć, onda smo se ipak odlučili za onu sigurnu varijantu. Imamo svi DJ-e ovdje, svi su ovdje i zato je najbolje da to preselimo na sigurno mjesto. Dakle, sve će se odviti ove godine u klubu Ekstravaganca na dva flora. Na jednom floru će nastupati Tim Taylor, današnji naš gost večerašnji DJ Gavin i naravno velika zvijezda, zapravo najveća zvijezda ovogodišnje špice, Darren Shambhala. Dok će na drugom manjem floru svirat će moj kolega DJ Dig, ja i naša mlada Nada Varaždinska DJ Pina. Velika isprika u moje ime i ime organizatora zbog toga što nismo uspjeli nabaviti one velike, najveće šatore, a stvarno nismo ni očekivali da će biti tako vrijeme, eto kraj, još nije da ti završi 8 mjeseca, stvarno nekakve temperature koje su najavljene od 15-16 stupnjeva tijekom noći su nas natjerale da ipak prebacimo u zatvorene i na sigurno, da tako kažem, na sigurno mjesto cijeli event. Biće još tu puno drugih nekih stvari koje će, nadam se, umanjiti taj bol zbog gubitka ovog open friškog zraka. Da. Kad planirate završiti sa špicom?
Špica, kao što je planirano, kao najavljeno, 22:06, to je redovno onako kako ćemo i raditi, nećemo ništa duže, ništa kraće odraditi, mislim da je to onako sasvim dosta, s obzirom, mi uvijek ljudi pitaju pa kaj radite do 6 ujutro, ali mi kažemo ovako, jako puno ljudi dolazi sa strane. Masa ljudi tek dođe negdje oko pola, dva u noći, tako da njima damo onak fair deal, fair share ove zabave i mislim da je to onako dobra stvar svakom prema zasluzi, ne i svako koliko može izdržati i naravno dok je uživamo to je dobro. Špica. Živim u Švedskoj, proveo sam 3 godine u New Yorku, producirao sam glazbu i puštao sam po brojnim partijima diljem cijele Sjeverne Amerike. Prije 5 mjeseci preselio sam se u Švedsku kako bi mogao raditi sa najboljim progresivnim labelom Digital Structures. Radim s njima i trudim se promovirati što kvalitetniju glazbu. We'll be right back.
mi je žao što parti nije na otvorenom kako je bilo i zamišljeno. Mi engleski DJ donosimo vrijeme sa sobom izgleda. Ispričavam se cijeloj Hrvatskoj zbog kiše. X je super klub sa mrak vibracijama. Takvih je malo i u Londonu, vjerujte mi. Špica. I got this, I think I'm all sort of made to gigolo here. Dolazim u Hrvatsku 6 godina, probio sam upoznao jako zanimljive ljude i odlučio učiniti nešto posebno za ove ljude. Pokazati im da ja njih volim kao što oni vole mene. Poklanjam im ovaj CD.
na dolasku ovdje, to je bio prolom oblaka, temperatura nekakvih 14 stupnjeva, tako da mislim da je sve skupa bolje, da je zasilo na jedno sigurno mjesto gdje je sve provjereno, gdje ljudi imaju dovoljan broj WC-a, dovoljno toga za piti, dovoljno zraka i svega. Pod krovom smo sigurni. Najbolje, pod krovom je definitivno najbolje. eBay's ekskluzivno za Red Carpet najavljuje daljnje planove. Povećali smo broj inozemnih gostiju, nadam se da ćemo sljedeće godine povećati broj domaćih, domaćih DJ-a koji će se ovdje predstaviti. I u svakom slučaju planiramo širenje na 2 dana. To je ono što nam je imperativ i na neki način cilj da se razvijemo u pravi festival. Toga dana zračio je vibracijama kakve se na događanjima elektronske glazbe nisu osjetile već duže vrijeme. Pohvala organizatorima u svakom pogledu, na vremenske prilike nažalost nisu mogli utjecati. I tako je tu noć i idući dan špica rulala i rulala. Svaka čast.